zaista mogu reći da se osjećam ugodno, ali koliko sam već puta izjavila, uvijek je dobro činiti dobro. Ali znate što me fascinira, da evo i u večerašnjem susretu bilo je i politike i gospodarstvenika, ali na kraju krajeva tu smo pokazali da dajemo srce za nešto treće, a to je da se svi prilagodimo bez obzira na svoje funkcije koje radimo, ali da radimo nešto svi zajedno, zajednički nastup za nekome da pružimo malo sreće u životu. Osjećam se ponosno, prije svega zbog toga jer uvijek čovjeka mora ispuniti ponos kad organizira neke sadržaje koji su humani, koji su plemeniti, a naravno osjećam se i ponosno jer ljudi koji su došli ovdje, došli su ne žaleći niti truda, niti vremena, pa niti novaca da učine dobru stvar. Projekt Večera s porukom je hvale vrijedan projekt, vrlo inovativan i po mnogo čemu poseban. Ima jako puno recimo sličnih projekata koji su na tom tragu, ali zapravo ovaj projekt ima jednu dozu originalnosti. Izuzetno mi je drago da smo prešli tu granicu sa Dravom, da smo ovu večeru s porukom nastavili taj slijed i u Međimurskoj županiji. Međimurci su poznati po svom humanitarnom karakteru, Međimurci su jako dobri ljudi, a posebno moj kolega župan Matija Posavec, evo, kojemu zahvaljujem što me pozvao na ovu večeru i s kojim zajedno surađujemo i na svim akcijama, ne samo na humanitarnima. Izuzetno mi je drago da je ova večera odlično napravljena. A nadam se da će i drugi župani slijediti naše primjere i da će oni raditi takve večere. Ako je to za dobrobit nekakvog cilja, onda sam zaista večeras ja se prekrasno osjećao. I ako će se dogoditi još nešto takvo, sigurno ću se odazvati. Pretpostavljam da Međimurci uglavnom razmišljaju o tom smjeru. Imam osjećaj da je nedovoljno prilika za nešto takvo i projekat koji evo vodite vi apsolutno pozdravljam i želim da se što češće vidimo. Pa jako je lijepo, meni je uvijek lijepo doći u Međimurje. Naravno, još kad je ovako dobar povod, onda jednostavno čovjek malo se i raznježi, to je normalno. A što se tiče same zaklade, od samog početka je zapravo uvijek bio odaziv kada god smo imali, budući da sam bila i članica upravnog odbora zaklade sve do mog odlaska, uvijek smo imali jako dobar odaziv za sve što smo organizirali i evo vidim da to ide sve bolje i bolje i naravno da me to posebno veseli. Sredstva se skupljaju za jedan jedinstveni projekt koji smo organizirali ovdje u županiji, a to je da je Županijska skupština organizirala formiranje zaklade za obrazovanje. Naime, kroz tu zakladu potičemo izvrsnost jer želimo puno više visoko obrazovanih ljudi. Smatram da bi i Hrvatska u cjelini trebala težiti tome ako želimo biti jedna sretnija i uspješnija zemlja, ali na jednaki način kroz zakladu također i sufinanciramo onim učenicima, studentima, onima koji žele se obrazovati, a ne mogu se to priuštiti kroz nabavku nastavnih pomagala, plaćanja putovanja, studentskih domova i svega ostalog što im naravno olakšava taj put. Ovo po uspjehu ove prve večere koja je organizirana u Međimurju, ja sam siguran, uvjeren da to neće biti zadnja večera. Ako treba, bit ću ponovno domaćin, ali jednako tako preporučujem svojim dragim kolegama u politici, ali i svima u javnom životu, poduzetnicima, društveno angažiranim ljudima da se uključe u ovaj projekt. Ovo je hvale vrijedan projekt, pozivam i sve u Hrvatskoj da to isto učine i sasvim sigurno će se nekome učiniti dobro. Ako danas jednoj osobi učinite nešto dobro, kao da ste cijelom svijetu učinili nešto dobro.